Zrenjaninom. Saznajte o maloj školi medijske pismenosti. Kako postaviti dobro pitanje, a kako dobiti dobar odgovor? Kako se odnositi prema sugovorniku? Što je novinaru dopušteno, a što zabranjeno? Odgovore na sva ova pitanja naučit ćete kad saznate kako ispravno koristiti vrijedan alat svakog novinara. Intervju. Neki se intervjui ne mogu planirati unaprijed. Kad se dogodi nešto neočekivano, potrebno je razgovarati sa svjedocima i prikupiti što više informacija. Na taj način ćete o nekoj situaciji ili događaju govoriti potpuno informirano i jasno. Ipak većinu intervjua radimo tako da ih planiramo. E sad, dobra priprema vodi uspješnom intervjuu. Prije nego što krenete na intervju, vaš sugovornik se mora osjećati ugodno. Znači, budite slobodni postaviti mu neko neformalno pitanje, baciti neku šalu ili pošalicu, podijeliti vlastito iskustvo. Važno je da sugovornik bude potpuno opušten, jer ćete na taj način dobiti vrlo kvalitetne odgovore. No pazite, nemojte prilikom pripreme ispucati ona ključna pitanja. Sigurno ne želite odgovor na njih dobiti kad su kamere ugašene, zar ne? A sada pođimo na intervju jer vrijeme nam curi. Pristojnost je izuzetno važna, baš kao i u svakodnevnom životu. Važno je biti točan. Nema ničeg goreg nego pustiti sugovornika da čeka. Svi zaslužuju isti tretman, bilo da je riječ o političaru, drugoj javnoj osobi ili prolazniku. Misliš li da je to bila najbolja odluka? Imaš li budućih planova? Jesi li ti pravi kandidat za taj posao? Ovako se ne započinje intervju. Pitanja trebaju biti kratka i jasna. Pitajte jednostavna i izravna pitanja. Ne zaboravite, ako pitanja budu preduga, sugovornik bi mogao zaboraviti što ste ga pitali. Hoćeš li se ponovno vratiti na to mjesto? Da. Izbjegavajte pitanja koja odgovaraju s da ili ne. Umjesto toga upotrijebite pitanja koja započinju s kako, što i zašto. Tako ćete dobiti detaljnije odgovore. Koliko si zadovoljan svojom odlukom? Zadovoljan sam tom odlukom jer je ponudila odgovore na brojna pitanja. Misliš li da je to bila loša odluka? Pa mislim da je bila dobra odluka, ali mogla je biti i bolja. Sugovorniku nemojte sugerirati odgovore. Ne zaboravite da novinar mora ostati objektivan i nepristran. Uostalom, bez sugeriranja odgovora možete dobiti puno vjerodostojniju informaciju. Što misliš o toj odluci? Nemojte se ustručavati ponoviti pitanje ako niste zadovoljni sugovornikovim odgovorom. Ne upadajte sugovorniku u riječ. To možete učiniti samo ako se ne drži zadane teme ili ako nije ponudio odgovor na pitanje. Kod intervjua je jako važna i neverbalna komunikacija. Kimnite glavom ili se osmijehnite, kada je to prikladno. Izgledajte zbunjeno, kada trebate dodatno pojašnjenje. Nemojte čitati pitanja, radije ih pamtite. Dok postavljate pitanje, nemojte gubiti kontakt očima zbog bolje emocionalne povezanosti. Sigurno ne želite da vaš sugovornik pomisli kako ne slušate zapravo što on govori. I za kraj zapamtite, ponekad zastanite prije nego što postavite iduće pitanje. Dopustite sugovorniku da sam prekine neugodnu šutnju. Tko zna, možda baš to bude ono što najviše trebate.